Iako su krediti u eurima na plaćivanje privatnog smještaja isto, u Hrvatskoj se kao valuta još uvijek baštini kuna. Zagovornici eura ističu prednosti. Pa evo, prema signalima od naših tvrtki iz gospodarstva vidimo da su oni već na to zapravo dugo to očekuju i da prema njihovim pričama će se povećati konkurentnost, to jest smanjit će se izloženost valutnom riziku. Znate, do sada i mnogi krediti su bili vezani uz valute, jeli, uz devizni tečaj. Na ovaj način i njihovo poslovanje će manje biti riskantno, konkurentnost će se povećati, pa i onaj dio konverzije će se zapravo smanjiti, troškovi konverzije. Čitav niz tih dobrih prednosti postoji. Naravno, kako bi se ovi pozitivni efekti osjetili, središnja država mora odraditi veći dio posla. Međutim, pod pretpostavkom da smo mi dobro izbalansirali naš financijski monetarni sustav koji će biti spreman prihvatiti euro. Jeli? To je ono osnovna pretpostavka. Za gospodarstvo svakako je pozitivno, a za kućanstva i stanovništvo zapravo bi trebala nacionalna država neke stvari preduvjete riješiti kako bi se uveo tečaj. Sami gospodarstvenici i gube i dobivaju, ovisno o njihovoj spremnosti za ovaj proces i veličini poduzeća. A za gospodarstvenike to kako rizik, tako može biti prilika za one koji sad rade, koji se spremaju i koji izlaze vani na konkurentna tržišta. To je zaista prilika i podnostavljuje nekakve poslovne procese, dok za one koji u stvari čekaju što će dogoditi, to je zaista jedan rizik i situacija u kojoj će mali nestat, gdje će ih veliki kupiti i tako se stvari završavati. Naravno, i posloprimci bi se trebali zapitati što euro njima donosi. Znači, one zdrave sredine koje prepoznaju vrijednost, najveći potencijal tvrtke, a to su radnici, će i dalje ulagati i tu radnicima može biti jednako dobro ili bolje. A one sredine koje to ne prepoznaju, koje će ovo tretirati kao nekakav rizik, će u stvari taj trošak migracije prenijeti, nažalost, na radnike. To je tako. No, do uvođenja eura, kuna će zasigurno biti tu još nekoliko godina.